Gospodine Mateš, dobar dan. Dobar dan. Hoćemo se ustati? Evo, gospodine Mateš... Dobar dan, lijepo. Dobar dan. Gospodine Mateš, proveli ste cijelu noć u šatoru. Jesam. Ste bili sami? Bio je Ivan Popović, javio sam. Aha, a gdje je on sad? On je otišao kući nešto sa djecom riješiti. Treba djecu odnosno čuvanje. Aha. Gospodine Mateš, do kad mislite biti ovdje? Nadam se što kraće. Nadam se da za 5 minuta da počnemo spremati šator. Bio bi najsretniji, jel? Čemu se nadate? Da ministar Beroš kaže pogriješio sam. Pogriješio sam s tih 15 minuta i da se ispriča hrvatskom narodu zbog patnje hrvatske djece, da jednostavno roditelji mogu biti sa djecom, što je njegova... Što točno tražite? Tražimo da roditelji mogu biti sa djecom. Dakle, cijelo vrijeme... Pa šta ti je, diži se! Znači, cijelo vrijeme dok su djeca u bolnici. A evo ti je! Nemoj se derat s plašom. Vidio se 2 puta Ne smijem baš snimati djecu bez pitanja, pa onda se... Ja se ispričam, ali evo dijete je bilo pao, molim sam djecu. Dakle, tu ste već drugi dan, pa vidite koliko tu prođe roditelja sa djecom. Dakle, to je, govorimo o sudbinama, dakle, to je puno sudbina. Koliko zapravo znači boravak roditelja uz svoje dijete dok je ono u bolnici, bolesno, i djetetu i roditeljima? Mislim da ja nisam doktor. Znači, to bi pitanje trebalo postaviti doktor. A pitam vas kao roditelja sad. Ja vas pitam kao roditelj koji ima susjećanja. Ja sam siguran, znači, da je odluka 15 minuta za dijete koje je bolesno, da roditelj budu, kad dijete koje je bolesno 15 minuta dnevno, znači je bolesna odluka. Nenormalno. Zato što je dijete bolesno. Znači, dijete u bolnici nije došlo na ljetovanje, nije došlo na izlet, nego je tu zbog toga što ga nešto boli. Ima nekakvi zdravstveni problem, nažalost. Mislim, ali to je život. I ministar Beroš smatra da je normalno tako bolesno dijete ostao samo. 23 sata i 45 minuta dnevno. Gospodin Beroš, to nije dobro. Ja ću vam reći, pokajte se, jer približava se kraljevstvo Božje. Znači, ne radite dobro. Pokajte se. Dobro, da li mislim, moram vas pitati, u hrvatskim bolnicama često nema mjesta ni za pacijente, a kamoli za roditelje. Dakle, to nije mala stvar, dakle, trebaju se stvoriti neki dodatni uvjeti. Šta treba vama da budete uz vaše dijete? Da vama treba nešto drugo, osim 2 kvadrata, 1 kvadrat na kojem ćete biti uz dijete na stolici. Vam treba. Da li je stolica kraj kreveta problem? Da li je to problem? Siguran sam da nije. Znači, siguran sam da nije problem. Znači, neko kaže da je to problem, to je laž. Dobro, mnogi će sad reći, borite se, dakle, da budete uz djecu, a vi ste sad ovdje, niste uz svoju djecu. Uz moje dijete moja supruga. Znači, uz moje dijete je moja supruga. Dobro. Recite mi, dakle, ovdje mislite ostati ako treba i danima? Zbog čega sam ja ovdje? Ja sam ovdje zbog sve hrvatske djece. Ja sam danas bolestan u hrvatskim bolnicama. I zbog svog sina. Može se dogoditi da moj sin sutra završi u bolnici. Mislim, nikad se ne zna, ne daj Bože. Ostat ćemo koliko treba ostati. Znači, ostat ćemo koliko treba ostati. Razumijem. Znači, ne ja. Znači, ja sam ovdje nebitan. Znači, tu je i prijatelj Ivan, tu su i drugi roditelji koji podržavaju. Ne moram ja biti non stop u šatoru. Mislim, šator je ovdje, simbol toga što sam ja podigao šator, ali znači da ja moram biti ovdje
Vaš prijatelj je rekao da zapravo sad u ovo doba koronavirusa trebaju postojati svi jednaki uvjeti za sve, je li tako? Točno. Normalno, znači ako bolnica, neke bolnice mogu imati kraj sebe roditelje, djeca i roditelji budu skupa, a neke ne, u čemu je problem? Mislim, nema razloga da jednostavno sve bolnice nemaju iste uvjete. Očekujete li da će tijekom danas i sljedećih dana još više ljudi vam doći dati podršku? Podrška je tu, znači roditelji rade. Znači, ja sam Bogu hvala, u mirovini sam, mogu biti ovdje. Jeste branitelj? Jesam, ratni vojni invalid i veteran sam Domovinskog rata. Znači ja mogu biti ovdje danima za hrvatsku djecu. Neki roditelji to ne mogu, neki roditelji moraju raditi, razumijete, jel? Tako da nije sporno. Evo, za kraj ću vas pitati što kažu roditelji i djeca koji prolaze ovu, da vam daju podršku. Pa gledaj, da, podržavaju, pa kad malo s njima popričaš, vidiš, to je jednostavno, podržavaju to. Činjenica je da ima ljudi koji to možda i ne percipiraju, ima ljudi koji jednostavno su, neću reći, nezainteresirani. Dobro. Je li je neko iz bolnice došao do vas? Bila je, mislim, zamjenica ravnatelja, jel? I korektno je bilo, ne šta mislim. Šta mi je rekla? Šta mi je kazala? Pa mislim, stekao sam dojam da je gospođi bilo žao što smo mi baš došli ovom, jel? Taj dio, ona se osjećala povrijeđena zbog toga što je mislila da je to nešto vezano za bolnicu. Znači, niko nema ništa protiv bolnice, bolnica je naopako, ili protiv osoblja. Zašto ste baš izabrali Klaićevu? Pa najveća dječja bolnica u Hrvatskoj. Mislim, moramo se složiti, znači imaju kapacitete, imaju znanje, imaju struku, znači imaju najbolje uvjete vezano za koronu, tako da to ne bi trebalo biti. Ok, idemo za kraj ponoviti vaše uvjete, odnosno jedan uvjet, je li? Znači, djeca koje su hospitalizirane u bolnicama, roditelji sa djecom. Barem jedan roditelj, da. Ne dva, jedan roditelj sa djecom 24 sata dnevno. Ako se ne može drugačije. Razumijete, znači korona je. Znači, on je mjesto... To razumijete, ne? Da, kako mislim, gledajte, oni umjesto, znači, bilo je prije koliko da mogu biti preko dana, jel tako, jel, od jutra do navečer. I onda su oni to ukinuli i dali su šta? Zbog zaštite djece 15 minuta. U čemu je razlika? Roditelji su opet došli i opet su otišli. Da je ministar mislio na zaštitu djece, on bi rekao, želite biti u svoje dijete, možete sad biti ovdje, ostati 24 sata dok dijete ne bude pušteno van. To bi bilo za dobrobit djeteta. Ovo je fac, ovo je laž što ministar radi, sve 15 minuta. Ok, hvala lijepa. Ništa gotovo, ja bih samo poručio da ja ću svoje odlikovanja s kojima me odlikovao prvi predsjednik Tuđman zapaliti. Znači ja ću zapaliti. Zašto, kada? Kad bude trenutak. Znači ja ću zapaliti, ako želite da vam pokažem. Ne morate, može. Dakle, ako ne bude, ako se vaši uvjeti ne ispune, vi ćete zapaliti sva svoja odlikovanja. Da, ja ću zapaliti sva svoja odlikovanja s kojima me odlikovao... Ovako ih okrenute prema meni. S kojima me odlikovao predsjednik. Koliko imate godina? 47. Imam 47 godina. Sa 18 godina sam uključio u Domovinski rat. Bio spreman svoj život položiti za domovinu. Samo malo. Ajde, ja ću doći ovako s ove strane do vas da vidim. Za ovu domovinu, Hrvatsku, predsjednik me je odlikovao, nisam ja bio nekakvi super ratnik, ali eto, poslije uvjeti zbog čega sam ja ovo odlikovanje dobio. Ja se s njima više ne ponosim kad gledam Hrvatsku kakva je danas. Da danas zlostavlja hrvatsku djecu. Hrvatska vlast u kojoj je ministar Beroš zlostavlja hrvatsku djecu. Sa 15 minuta da djeca mogu biti u bolnicama sa svojim roditeljima. Djeca koja su bolesna. To nije normalno. Ok, hvala lijepo. Hvala vam.